U noći, ujutro i dijelu prije podneva očekuje se pretežno oblačno vrijeme. Tek mjestimice moguće su nešto slabije oborine. Vjetar uglavnom slab, sjeveroistočnjak. Najniža temperatura od -2 do -1, a najviša od 6 do 9 Celzijevih stupnjeva. O Bože, tako lijepa, tako dosadna. Predviđa se i slabljenje anticiklone ili baričkog maksimuma i premještanje polja visokog tlaka zraka u zapadnija područja. U takvoj situaciji sa sjeveroistoka Europe možemo očekivati hladniji vjetar. Bože, pa kod da Mišu slušam, s tom razlikom da je Mišo meteorolog pa se od njega očekuje da bude dosadan.